Ova priča počinje onog jutra kad je slavni izumitelj profesor Balthazar upravo dovršio svoj najnoviji izum. I svoje novo odijelo. Trebalo je poći krojaču. Krojač imao je neobičan hobi. Više je volio svirati škarama nego krojiti. U istome gradu živio je i jedan smetlar. On je otkrio muziku u svojoj kanti za smeće. Bio je tu jedan staklopuhač. Svirao? Ne, on je uživao svirajući na bocama koje je pravio. Oni se međusobno nisu poznavali, ali slučaj se pobrinuo i za to. Od toga časa živjeli su samo za muziku. Svirali su oduševljeno i neumorno. Konačno su odlučili nastupiti i pred publikom. Nažalost, to je bio potpun neuspjeh. Samo njih to nije obeshrabrilo. Pokušali su još jednom. I opet su prošli jednako. Zatim su se povukli i vježbali. Vježbali. I vježbali. Pa su pokušali i po treći put. Uzalud.
Neshvaćanje publike bilo je totalno i duboko. A onda se pojavio profesor Balthazar i saznao za njihove jade. Razmišljao je kako da im pomogne. Ali ni on se nije mogao ničemu dosjetiti. Međutim, jedne lijepe noći, gledajući kroz svoj teleskop, otkrio je... La, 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 la. Mjesta je izumio svemirsku raketu i poveo trojicu prijatelja k malom usamljenom pjevaču. La, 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 la. I bez riječi sporazumjeli su se začas. Njihova melodija zvučala je sad ljepše i skladnije nego ikada ranije. Tako je od trija postao kvartet. A u tihim ljetnim noćima, kad zvijezde čarobno svjetlucaju, razliježe se iz visine blaga svirka i dopire do zemlje. I kao opčarani, ljudi hitaju uvis da uživaju u svirci Zvijezdanog kvarteta. La, la.